Ministar Kurić je čestitao mladincima te istakao kako će ovo ministarstvo i vlada kantona Sarajevo uvijek stajati iza njihovih leđa i podržati ih kako bi napravili još bolje rezultate. Na vama ostaje budućnost i ove države i sporta, prema tome mi smo tu da vam damo svu moguću podršku da ostvarite što bolje rezultate. Prvenstveno bih naglasio, ja sam ovdje evo 4. godinu, da nismo imali boljeg ministra kulture i sporta. Čovjek je, nije to definitivno, ovaj čovjek je iz kulture, a razumije sport bolje nego mnogi ministri koji su možda da su iz sporta ne bi razumili. Ovaj čovjek je podržavao i ova ministarstvo uvijek podržavalo reprezentaciju Bosne i Hercegovine. U odnosu na neke nivoje državne koji treba da vode računa ovim djeci. Mladi košarkaši ističu kako su ponosni na svoju ekipu jer je u njihov uspjeh malo ko vjerovao. To drago bi na neko u nas ima neko povjerenje, pošto prva okupljanja prošli smo bez povjerenja drugih, znači niko u nas nije vjerovao. I sad smo ostvarili nešto što je veoma lijepo, ostvarili smo drugo mjesto, ušli smo A diviziju. Pa nama je jako bitno bilo utakmica protiv Makedonije, gdje smo na poluvremenu imali egal utakmicu, a na kraju smo ipak uspjeli pobijediti. Tu smo se psihički digli. Iz Košarkaškog saveza su poručili kako su ovi momci pokazali da je i ovo Bosna i Hercegovina i da su jedan dobar kolektiv. Inače, pomoć kantonalnog ministarstva ogledala se u trenažnom procesu i finansijskoj pomoći.